Ivana Šojat Kući, rođena 1971. godine u Osijeku, isprva je studirala matematiku i fiziku. Da bi 1993. preselila se u Belgiju gdje je diplomirala francuski jezik. Od tada je napisala mnogo nagrađivanih romana, nekoliko zbirki pripovjedaka i poezije, a i prevela mnoge knjige s francuskoga i engleskoga jezika. Njezin književni opus obilježava zainteresiranost za bližu i dalju povijest ovih naših prostora, transponiranu traumama pojedinaca. Što povijest zasere, generacije ne mogu ispraviti. Odmahnula sam rukom pokušavajući biti pametna. Nije tu povijest ništa kriva, nego ljudi. Miješaš babe i žabe, Kati. Ponovno mi se unosilo u lice. Oči su joj bile kristalno modre, oprane. Više nije plakala. Bila je srdita. Onako kako je znala biti na moga tatu kad bi je zbog nečeg zadirkivao. Povijest je, počela je mahati rukama i kolutati očima, nešto, kako da kažem, nešto što ne možeš opipati. Ljudi prave, grade povijest, a ne povijest ljude. Ne govori gluposti, Kati. Ne govori takvo što. Nije ta tvoja neka povijest Reisnerovima, Šeperovima, Povišilovima i drugima oduzela tvornice i kuće. Nije me ona izbacila iz kuće i otjerala u logor, nego ljudi. Gramzivi, zavidni, prokleti ljudi koji su htjeli moje, kojima su okolnosti omogućile da u jednom danu steknu ono što su drugi stjecali godinama, generacijama. Lopovi. Sve je to izgovorila u dahu, pa se zadihana, preznojena i blijeda zagledala u strop i prekrižila. Bože mi prosti, rekla naposljetku. Sjetila sam se bake koju bi nešto znalo uzrujati, dovesti do erupcije bijesa u kojemu bi mljela kao mlinac, kao vergl. Nije psovala. Nikada. Baš nikada. Baš kao ni Jozefina. No uvijek bi se nakon tih izljeva bijesa glasno očitovane srdžbe osjećala skrušeno, pogledala bi plafon, prekrižila se i zamolila Boga da joj oprosti. Nikada nisam shvatila što. Bijes. Srdžbu. Čestita moja baka. Zbog te sam čestitosti valjda stare ljude oduvijek smatrala kao sažvakanima. Zbog toga starost iščekujem kao stanje. Neko stanje kada više neću imati snage ni za što. Kada ću se samo blaženo, bezubo, krezubo osmjehivati svijetu koji više neće hodati mojim tempom. Kako ste izdržali? Iznenada sam upitala, zapravo, konačno. Davno sam to trebala pitati. Nalaktila sam se na stol, na onaj prokleti ljepljivi stolnjak od voštanoga platna i zagledala se u Jozefinu, koja je kratko, djelić sekunde, izgledala zaleđeno. Onako kako sam kao dijete zamišljala da će izgledati oni koje je smrt iznenadila, ispod čijih je slika u osmrtnicama pisalo: smrt ga iznenadila u toj i toj godini. Bože, sačuvaj. Svi mi možemo očekivati da će nam netko postaviti pitanje o stvarima koje smo skrivali. Baš kao što znam da nas u konačnici jednom ipak čeka smrt. Ništa nas zapravo nikada ne bi smjelo iznenaditi. Roman Unterstadt iz 2010. godine dobitnik je nagrada Vladimir Nazor, Ksaver Šandor Đalski, Fran Galović i Josip i Ivan Kozarac. To je klasična povijesna saga o nekoliko generacija osječke građanske obitelji njemačkih korijena u rasponu od jednog stoljeća, u ovom slučaju 20. Ispripovjedana iz vizure njezinih ženskih protagonistkinja. Riječ je o tipičnim obiteljskim prešućivanjima, skrivanjima, o izborima pogrešnih strana, o sudbonosnim i sudbinskim odlukama. Ciklična koncepcija povijesti pri kojoj se vlasti samo smjenjuju, a obični ljudi samo pate, okvir je za autoričino pisanje ovoga romana. Individualna sudbina samo je odraz šire slike. Što?
pogledala me kao nevina u ludnici. Što, kako smo izdržali, što? I tko je izdržao to nešto? Kako ste izdržali ne govoriti o svemu tome, o toj nepravdi, o krađama? Bože dragi. Došlo mi je da se prekrižim i pogledam u strop. Baka, ti, ali i tata i mama. Kako ste mogli izdržati godine, desetljeća laganja i iskrivljavanja istine, slušati mene kako se iz škole vraćam s pričama o onoj vražijoj narodno-oslobodilačkoj borbi? Kako? A nije se tu imalo što izdržati. Nakon rata, kad sve prođe, čovjek jednostavno ne može birati. Ili si pobjednik ili si gubitnik. Nema između. U ratovima i vražim revolucijama nema izbora. Nema. Ako si gubitnik, ako preživiš, preostaje ti držati jezik za zubima. Nemaš izbora. Lakonski odmahnula rukom. Čovjek nije stvoren da bude ovca. Povikala sam. Jozefina se trgnula, strogo me pogledala ispod oka i zamahnula kažiprstom kvrgavim kao grančica ljeske. Ništa nije crno-bijelo. Znaš? Pogledala me, zabila mi se u oči. Ma ništa ti ne znaš. Glumataš tu, a ništa pod milim Bogom ne znaš. Kao da sada sve smiješ reći, uprijeti prstom i vikati. Ha? Možeš li sada išta reći? Ne možeš. Možeš sve dok kao prstom u govno ne dirneš one koji su zasjeli gore. Upirala je onim istim kaži prstom u strop na kojem, kako se činilo, više nije stolovao Bog, nego zemaljska vlast. Ništa se ne mijenja. Ništa. Stvari samo dobiju druga imena. I komunisti su imali svece, svoga vraga, demone, anđele, spasitelja. Sve su imali. Svrgnuli su naše i postavili svoje. Tako je bilo. Tko se mogao buniti? Nitko normalan. Ne možeš glavom kroz zid, ne vrijedi. Ništa se ne postiže. Pitala si me zašto nismo ustali protiv pogubljenja, logora, protiv što ja znam čega. To si me pitala. Što bi vrijedilo? Većina ljudi oduvijek voli tuđu nesreću. Oni se hrane tom nesrećom. Ona ih valjda, što li ja znadem, čini većima, važnijima. Ne znam. Možda Greta. Greta je izvodila bijesne gliste pa je frau Milostiva se zakašljala. Na trenutak sam pomislila da su joj pluća nahrupila u dušnik, da će ih ispljunuti na linoleum. Oči su joj se zacrvenjele. Stvarno više nisam znala plače li ili joj kašalj baca suze na oči. Greta? Zabezeknuto sam je pogledala. Što? Što je učinila? Jozefina je prestala kašljati, bolesno blijeda, okrvavljenih očiju, ukočena je zurila u mene. Gotovo sam mogla čuti kako grozničavo razmišlja, važe u glavi, promišlja, treba li nastaviti govoriti o Greti, o kojoj mi nitko nikada nije htio govoriti otvoreno. Kao da je bila kužna. Naposljetku se umirila, uspravila na stolcu što je bolje mogla i progovorila glasom koji me podsjetio na Karmine, na blagost koja se osjeti u glasu onih koji o pokojnicima zbore sve najbolje.